Evo, upravo kao što sam i rekla, o dogovoru postignutom jučer između SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine razgovaramo i u nastavku Njuzruma. Sa nama je uživo gospodin akademik Slavo Kukić. Gospodine Kukiću, dobar vam dan. Dobar dan vama, dobar dan gledateljima N1. Evo, nekako na početku bit ću slobodna da vas odmah ovako direktno pitam, trebamo li zaista biti uzbuđeni i sretni? Imamo li razloga? Mostar, kako kažu, jučer imao historijski dogovor i sporazum, nije više grad slučaj. Nisam siguran u to, da pače. Sve su pretpostavke, bojim se, na drugoj strani, da Mostar bude zakovan, zabetoniran kao grad slučaj, i to baš zahvaljujući ovom sporazumu kojeg su juče potpisale dvije strane uz blagoslov međunarodnih centara moći. Hajde nam to malo pojasnite. Kako mislite ostaće i u buduće grad slučaj ili zabetonirano je, kako i sami rekoste? Šta konkretno, da našim gledateljima bude jasnije, podrazumijevaju jučerašnji dogovori? Šta podrazumijeva i znači potpisivanje ovog sporazuma? Prije nego što odgovorim na to pitanje, u obavezi sam, istine radi, dvije, tri rečenice. Naime, u zadnjih dvije godine, od izbora 2018. godine, bili smo u prilici stalno slušati lidera HDZ-a, pa i druge ljude iz vrha ove partije, poruke da neće biti riješen ni Mostar, nego kao dio paketa. Dogodilo se ipak da Mostar nije bio dio paketa kojem oni dvije godine govore. Šta je posrijedi ili zbog čega se to dogodilo, ja ne znam, ali ne isključujem da se juče dogodilo zavrtanje ruku iz svjetskih centara moći. E sada, ono što sam rekao da ne treba prije aplaudirati, mislim prije svega na to što je u ovom rješenju štošta upitno. Upitna je prije svega činjenica da to rješenje za Mostar dogovaraju dvije političke partije koje nemaju apsolutnu većinu u gradskom vijeću, neće imati ni sutra, pri čemu su one sebi prigrabili ekskluzivno pravo da to govore u ime dvaju naroda, u ime Srba i Hrvata. Ako su već nastupale tako, onda je naprosto povrijeđen Ustav Bosne i Hercegovine i Federacije, koji govore o prostoru Federacije kao sastavnom dijelu Bosne i Hercegovine, u kojem su konstitutivna i jednakopravna tri naroda, Hrvati, Bošnjaci, Srbi. Srbi su, nažalost, u ovom jučerašnjem sporazumu ignorirani kao da ih nema. No, međutim, ja mislim da je isto toliko važno pitanje, možda i važnije, šta je s drugim političkim akterima na mostarskoj političkoj sceni? Gdje su druge partije? Ja mislim da je Mostaru bio potreban politički konsenzus u dogovaranju rješenja koje je opće mostarskoj. I u konačnici, gdje su u tim pregovorima Mostarci i Mostarke, koji se ne svrstavaju u etničke torove kakvi god oni da jesu, nego se izjašnjavaju građanima Bosne i Hercegovine? I oni su juče zaobiđeni i ignorirani. E sada, naravno, masa je drugih argumenata. Recimo, ja mislim da ovo rješenje, da je ovim rješenjem učvršćena neupitnost osovine HDZ, SDA u Mostarskom gradskom vijeću. Čuo sam sada prije ovog uključivanja mene u program da je usvojen model B juče. Ja sam čitao vrijeme, operirao od juče do danas da je usvojen model, ali sasvim svejedno, pitanje je, međutim, usvojen model A ili model B, on mora biti praćen, evo, praćen je promjenama u statutu. Tko jamči da će sutra u gradskom vijeću taj statut dobiti dvije trećine glasova vijećnika Mostarskog gradskog vijeća? Ja u to nisam siguran. Dapače, poprilično sam siguran da bi to moglo doći u pitanje. I na koncu, kad ste me već ovo pitali, moram reći još jedan detalj. Ja osobno mislim da je u čitavoj ovoj priči mostarskoj vrlo sramna uloga svjetskih centara moći.
Vidio sam sinoć pred televizijskim kamerama, likovali su predstavnik Evropske komisije u Bosni i Hercegovini, britanski i američki ambasador, visoki predstavnik, jeli? Iako je u Mostaru ponovljena greška koja je urađena u Daytonu. Znate, u Daytonu je lomljeno ustavno rješenje kako bi se zaustavio rat, a danas je to ustavno rješenje faktor destabiliziranja Bosne i Hercegovine i kao države i kao društva. Ja mislim da se to dogodilo i sinoć u Mostaru. Daj rješenje kako god, jeli? Pa taman ono bilo rješenje koje kod njih, u njihovim zemljama ili njihovim integracijama ne bi nikad prošlo. Nikad ne bi prošlo rješenje u Americi, Britaniji, drugim zemljama Evropske unije, da se samo dvije partije dogovaraju o rješenju koje je od interesa za sve građane. Ovdje se međutim postupilo da je važno da se ima bilo kakvo tehničko rješenje, da se može opravdati svoje postojanje u Bosni i Hercegovini, bez obzira hoće li to rješenje sutra pogoršati stanje koje ni danas nije bajno. Ja mislim da bi sve to moglo izazvati reakcije građana koje se sutra, pa i na izborima, ne moraju svidjeti ni ovim dvama akterima koji su sve ovo kuhali. A gospodine Kukiću, evo ono što smo već kazali, potpisana su dva dokumenta kada je riječ o Mostaru, malo čas to spomenu i naš Adi Bebanica, da već poznata informacija, evo spomenuli ste i vi, usvojen je dakle prijašnji model B za Mostar uz mali dodatak. Molim vas da našim gledateljima, jer naš Adi malo čas uživo iz Mostara kaže da sa građanima Mostara s kojima je razgovarao je došao do informacija, odnosno njihovi odgovori su uglavnom slični ili maltene isti, svi su sretni što će imati pravo glasa, no nije im jasan ovaj model B. Hajde da građanima objasnimo šta podrazumijeva ovaj model B za Mostar uz mali dodatak. Zapravo, dakle, ja ne znam taj dodatak, nemam pojma o čemu se radi, ali neovisno o tome je li model A ili je model B, radi se i u jednom i u drugom slučaju o modelima koji prave demarkacionu liniju između dva dijela Mostara na dva različita načina. Demarkacionu liniju koja je postojala u ratu. Ja imam moj begovat, ti imaš svoj begovat, tehnički ćemo to udružiti u nešto što ćemo predstavljati svijetu kao grad Mostar, a grad Mostar faktički neće funkcionirati. Stoga sam malo prije rekao, ne znam šta je predviđeno statutom grada Mostara. Je li predviđeno da one izborne jedinice koje trebaju funkcionirati za izbore, zadržavaju ovlasti i nakon izbora neke ovlasti koje imaju općine? Ako zadržavaju te ovlasti, ja nisam imao uvid u to rješenje statuta, pa ne mogu ništa govoriti, onda je to klasična podjela ratna, po ratnoj liniji razdvajanja. Sada je ta podjela i puno gora no što smo imali podjelu u zadnjih 20 godina, jer se sada definitivno rješava i ta takozvana centralna zona. Građani iz nje mogu birati, dati glas i glasovati, dakle ne u centralnoj zoni koja je nekakav faktor integracije, nego se opredijeliti, hoćeš glasati na zapadu ili na istoku. Pa prema tome imat ćemo rješenje koje imamo i u Prčkom, hoćeš glasati u Federaciji ili ćeš glasati u Republici Srpskoj, ti si kao subjekt gradske strukture definitivno riješen. Imamo zapravo u tom smislu gore rješenje pod pretpostavkom da je to sve ugrađeno statutno što se ima. Gospodine Kukiću, malo čas ste kratko spomenuli, no evo možemo li malo detaljnije, kakav će biti položaj Srba u Mostaru prema ovom modelu? Između ostalog, predsjednik SDA Bakir Izetbegović jučer je kratko spomenuo i to, odnosno dotakao se i položaja Srba kada je u pitanju ovaj dogovor za Mostar. Ja, rekao je, ako ga uspijevam citirati, bit će uteg na vagi. Srbi će biti uteg na vagi. Oni će drugim riječima biti hrvatsko ili bošnjačko cvijeće po ovom rješenju, jer će na svojim listama ih imati HDZ ili SDA, ovisno o tome jesu li oni lojalni jednoj ili drugoj politici.
neće u gradskom vijeću prema tom rješenju biti autentičnog predstavljanja srpskog interesa, iako mučnina mi je kad govorim o autentičnom predstavljanju etničkog interesa, bilo bi puno pametnije za Mostar i njegove građane da tamo imamo predstavljanje interesa Mostaraca, ljudi, njihovih potreba, a ne predstavljanje etničkih skupina koji se svrstavaju prema nekakvim iracionalnim kriterijima. Znate, među Srbima, Hrvatima, Bošnjacima imate stotinu različitih interesa. Objedinjuje ih samo jedan, da su Srbi, Hrvati ili Bošnjaci. Među jednima i drugima imate kapitalista, lopova, ali i mnogo više poštenih, nedužnih ljudi koji ne podnose sve to što se oko njih događa. Ovim tipom organiziranja ta vrsta razvrstavanja je apsolutno onemogućena. Kakva će biti uloga predsjednika gradskog vijeća, gospodine Kukiću? Po onome što sam uspio upratiti, dakle, nema dogradonačelnika, ali se ojačava uloga predsjednika gradskog vijeća. On će, ako je to rješenje koje je od ranije dogovarano, koje je portal Klix objavio, biti u mogućnosti da u određenim situacijama suspendira gradonačelnika Mostara. To je ojačana pozicija. Po ranijem rješenju bilo je predviđeno da će on biti i supotpisnik svih troškovnika koji su iznad 2 miliona maraka, kasnije se govorilo iznad 500 tisuća maraka. Ja ne znam je li to rješenje jučer je potpisano, ono bi bilo u suprotnosti sa zakonom, jer dovodi u vezu nešto što je nespojivo. Zakonodavnu i izvršnu vlast, one su prema Ustavu Federacije i Bosne i Hercegovine odvojene, i u onom momentu kad bi predsjednik gradskog vijeća preuzeo, dobio mogućnost supotpisivanja računa, on bi dobio jednu od ingerencija izvršne vlasti, a to je naprosto protuustavno. Šta je ono što mislite da možemo očekivati kada je u pitanju dogovor oko izmjena izbornog zakona? Jučer je između ostalog poručeno i rečeno da su se dogovorili da će se o tome pričati u narednom periodu. Ja zato kažem da čitavo ovo vrijeme sam ponavljao da ne treba žuriti sa zaključcima niti sa velikim slavljenjem, iako se nema šta specijalno slaviti. Dvije su grupe razloga tome. Prvo, što je pitanje hoće li ovaj statut uopće proći u gradskom vijeću ili i hoće li taj čitav dogovor biti materializiran. A drugo, što se stalno nastupalo s tim da je Mostar dio paketa promjena u izbornom zakonodavstvu. Poznato je bosansko-hercegovačkoj javnosti da HDZ inzistira na rješenjima u izbornom zakonu kojima se potpuno poništava građanski princip Bosne i Hercegovine, kojima se obesmišljavaju građanske političke partije, u kojima se formiraju tri etnička tora, pa moraš izabrati kojem pripadaš i tako dalje. Ja sam sasvim siguran da takva orijentacija ne može proći u parlamentu Bosne i Hercegovine. Vrlo snažna je opozicija takvoj orijentaciji. Po onome što je juče Bakir Izetbegović rekao, mislim da je to na dugu štapu i što se tiče opredjeljenja SDA. To je jedan taktički uzmak koji je Izetbegović učinio, ali on je juče decidno rekao, mi moramo tragati za rješenjem koje će pomiriti građansko i nacionalno. Pa to je ista priča koju on čitao vrijeme do sada govori. Sada je tu priču ponovio, ali je očito, ja upravo iz te priče izvodim zaključak, da je u Mostaru doživljeno, da tako kažem, zavrtanje ruku. Jer je Izetbegović odustao od ovog modela A na kojem je mostarski SDA istrajavao i nije htio razgovarati o modelu B, a jer je Čović odustao od paketa, iako je dvije godine ponavljao da jedino paket može biti razgovor na koji je on spreman. Prema tome, što se izbornog zakona tiče kao cjeline, ja mislim da ćemo o tome
još dugo razgovarati i nisam siguran da će zahtjevi HDZ-a od 2018. godine temeljem, zbog kojih nije formirana ni federalna vlast, zbog kojih nije formirana vlast ni u nekim kantonima na prostoru federacije, tako jednostavno proći, da pače, nisam uvjeren da će uopće proći. Koliko ste u Mostaru, ne mogu da vas to ne pitam, kao građanina, evo, svakodnevno osjeti taj nedostatak gradskog vijeća? Šta se zapravo plastično dogodi jednom gradu kada 12 godina nema izbora? Gledajte, zapravo nema kontrole. Vi ste imali projekt oborinskih voda u Mostaru, jeli? Pa je u taj projekt su utrošeni silni novci. Na kraju se ispostavilo da je tamo masu felera, ja ne mogu govoriti iz pozicije struke, govorim temeljem onoga što sam pratio u medijima, da to ne funkcionira na način na koji funkcionira. Neko je zato u uvjetima funkcioniranja gradskog vijeća bi morao snositi odgovornost. Ovako ne snosi nitko. Ili recimo, ako danas prođete Mostarom, vidjet ćete, nema kranova, dakle, nema da se nešto u Mostaru specijalno gradi. Zašto? Zato što se svi novci iz gradskog proračuna usmjeravaju na sam Bog zna koje stvari, jer se u tom usmjeravanju dogovara gradonačelnik i njegov pomoćnik za financije, dogovaraju se u stvari centrale HDZ-a. Gospodine Kukiću, hvala vam najljepša. Hvala vam najljepša što ste bili gost emisije Newsroom i N1 televizije. Bio je to akademik Slavo Kukić, uživo sa nama iz Posušja. I u nastavku ćemo govoriti o aktualnostima iz naše zemlje. Ostanite sa nama.